Od sredine ožujka, od kada je prva osoba u Brodsko-posavskoj županiji zatražila karantenski smještaj, do danas je tu mogućnost iskoristilo 17 osoba. Dio osoba već izlazi iz karantenskog objekta, 9 osoba je do sada ukupno izašlo od 17 koliko je smješteno, tako da imamo 8 osoba koje su sada u karanteni, dok je ovaj broj vozača fluktuirajući, oni dolaze i odlaze, u pravilu koriste jednu noć, prespavaju, idu dalje, nešto ih više bude tijekom vikenda, što je uobičajeno. Tako smo imali jučer negdje oko 8 ili 9 vozača, jutros ih ima samo 2 jer su otišli dalje na svoje ture i na prijevoze koje je dobio od poslodavaca. S ciljem sprječavanja širenja epidemije koronavirusa, svi hrvatski državljani koji putuju i ulaze u Hrvatsku iz zahvaćenih zemalja na granici će dobiti detaljna uputstva o samoizolaciji. Što se Europe tiče, na popisu zahvaćenih zemalja trenutno ih je 40. Mi sad imamo, barem po ovim pozivima na mobitel epidemiologa u pripravnosti, ljude koji se vraćaju i iz Španjolske, i iz Njemačke, i iz drugih zemalja. Apeliram ponovno, dakle, samoizolacija 14 dana, neki od ljudi u tijekom te samoizolacije mogu razviti bolest, dakle, ne samo ljudi koji su tu, nego i ljudi koji dolaze izvana. Jako je bitna ta samoizolacija. Oni dobiju, dakle, na graničnom prijelazu letak o samoizolaciji, o uvjetima koje moraju poštivati. Ukoliko takve uvjete imaju kod kuće, idu normalno svojim kućama. Ukoliko nemaju, onda budu upućeni u karantenski objekt na samoizolaciju. Jave se dežurnom epidemiologu, s njim su u kontaktu na dnevnoj bazi. Ukoliko nemaju nikakvih simptoma, po isteku tih 14 dana se mogu dalje slobodno kretati. Karantenski smještaj u Brodsko-posavskoj županiji planiran je za sada na 3 lokacije. Spremni smo, imamo dovoljno prostora u karantenskim objektima, ovom postojećem koji se koristi, u drugom koji je mobiliziran, a imamo pripremljen i studentski dom ovdje u Slavonskom Brodu za slučaj da bude više takvih osoba koje će trebati smjestiti u samoizolaciju. Iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova savjetovali su svim hrvatskim državljanima koji nemaju neodgodivu potrebu za putovanjem u Republiku Hrvatsku da ostanu u svojim mjestima boravka kako bi se što manje izlagali, time smanjili ugrozu zaraze koronavirusom za sebe, vlastitu obitelj i okolinu. Svjesni su toga mnogi poslodavci čiji su radnici trenutno na gradilištima diljem Europe. Radimo maksimum da se ljudi zaštite, ali evo, imamo i veliku podršku samih ljudi. Oni, evo, za Uskrs neće ići kući, većina ih neće ići kući, ostaće na gradilištima i s tim će izbjeći opasnost da se zaraze na putu ili da, ne znam, budu u karanteni u Hrvatskoj kad se vrate. Velika većina radnika montaže, koja trenutno zapošljava čak 850 ljudi, je i dalje na svojim gradilištima i u zapadnoevropskim zemljama na snazi je niz mjera kako bi se smanjio rizik od širenja COVID-19. Ljudi koji su u Njemačkoj, Švedskoj, Španjolskoj, Francuskoj, Sloveniji, uglavnom ne putuju za Hrvatsku. Ono što moramo zamijeniti, radimo na taj način da se pridržavamo svih tih mjera koje su na snazi, znači duplo veći broj je prijevoznih sredstava, tako da, ne znam, u Njemačku, nekim dijelovima Njemačke zahtijevaju da najviše 4 osobe budu u jednom kombi busu koji je predviđen za 8 ljudi, tako da imaju pravilan razmak između ljudi. Opremili smo ih sa svim tim sredstvima za zaštitu koliko je to moguće, za dezinfekciju. Zbog svjetske pandemije dio poslova na terenima ipak je otkazan. Prvenstveno su to nuklearne elektrane, jedna u Francuskoj i u Sloveniji su isto ostavili u elektrani samo one ljude koji su nužni za funkcioniranje elektrane, a svi kooperanti i vanjski suradnici su raspušteni. Ja. U ovom trenutku iz inozemstva se vraćaju brojni hrvatski građani iz svih dijelova svijeta, a oni kojima je posao u inozemstvu osiguran i kojima putovanje nije nužno, pozivaju se da pričekaju s dolaskom u Hrvatsku.